Pozdrav za sve pratitelje kanala. E, Došlo je još nekakve sitne robe. Ovdje imaju tri laptopa, ali ta tri laptopa nisu kompletna. Znači oštećeni su, nisu kompletni, u svakome nešto nedostaje. Tako da ih nećemo danas dirati. Ali ono što vam još nisam pokazao, to su ovaj računala. E, pardon, kompjuteri. Imam tu nekoliko kompjutera. Za neke čovjek od kojeg sam to kupio je e, rekao da rade, a neki, kao što sam ja i sam primijetio, nisu kompletni. Ovaj printer što je gore, e, tu, to je e, HP-ov, e, je ispravan, ali mu nedostaje boja. Znači, ovaj printer je provjereno radi, kod njega smo se malo bačali s tim, ali nema dovoljno boje. Ovo prvo računalo, to je e, HP kompakt što se vidi na ovoj kutiji, ali ova prva dva nisu kompletna. Znači ovome i ovome fali puno toga. Da ne kažem sad šta, ne znam ni ja, ali puno toga nedostaje. Ova je Optiplex 755, što vidite i sami. Kompletan je, koliko ja vidim, to je Delov. Del, da, del malo je težak, pa jednom rukom baš ne mogu to dobro. Delov je, kako sam rekao, Optiplex 755, njega ćemo isto malo kasnije pogledati šta se u njemu nalazi. Ova je također Optiplex, ali je 790 IBM, ja mislim da je IBM, nisam, delov je, del, del, pardon, on je delov, isto, znači isti proizvođač, isto sve, samo je razlika u nečemu. Ja vam to baš dobro ne kužim, pa onda neću previše pametnovat e, kakva je razlika, u čemu je razlika, jer sve što me zanima ja mogu također isto otići na internet i goglati. Evo sljedeći, e, sljedeći kompjuter, znači ova dva kompjutera, e, ova dva kompjutera, Optiplex 320, e, Čovjek mi je rekao da su oba u funkciji, znači Ispravni, ispravni su kompjuteri i može, mogu se koristiti. S tim, koju jačinu unutra ima i šta ima, to bi trebalo otvoriti i pogledati. Koliki mu je RAM, kolika mu je RAM memorija, kolika je i sve ovo drugo sada ne nabrajam. To bi trebalo otvoriti i pogledati da li to šta vredi. Ja vjerujem kao i do sada što se događalo kad kupim tako ispravne stare kompjutere, imam ih gore u skladištu još par komada koji su također ispravni, ali oni su toliko slabi da jednostavno ne možete na YouTube otisnima. Znači, te, nemaju snagu, ja sad ne znam to točno šta njima nedostaje ne može ići, sporo otvaraju i ne mogu, mogu otvoriti nešto t, na, na, internetu, ali ne mogu otvoriti YouTube. Neće da ga vrti. Tako da, ovaj, ne znam, baš ne kužim se to previše, to bi trebao sjest proučavati, ali ja toliko vremena nemam. Znači, mene ono što zanima, zanima. Ja vam to volim ovako nabaviti hrpe toga i vidjeti šta mi je zanimljivo, šta nije zanimljivo, nešto poklonim, nešto tamo, nešto vamo, ali puno toga je ostalo kod mene, da se razumijemo. Ništa, idem ja sad e, prebaciti e, mobitel na drugu stranu, pa ću uzeti ovaj jedan delov da otvorim, da vidimo šta ima unutra. Evo, jednog sam otvorio, to je taj delov što... On, što čovjek kaže da je on kompletan i da je ispravan. Ja bi sad trebao naći nekakve kablove, već šta tu ide, pa to spojiti tu u struji da vidim da li, će to, da li će se to pokrenuti. ja vama glavom ne zaklanjam. Uglavnom hard disk ima tu koliko ja vidim. RAM kartice ima. Ovdje ispod je onaj procesor. Napajanje je tu, ovo je za DVD, CD, gore što ima ovo već. Možda bi ovaj mogu i upaliti, samo bi ja trebao naći nekakav kabel da vidim hoće li, li ga pokrenuti. Eh, kabel za struju sam našao, ja mislim da je to to. Nešto se je javilo. Nešto se je javilo, Da, evo ga pokrenuo se, e sad, sad bi to trebalo spojiti dalje i tu mu nešto nedostaje, vidite da je otkopčano, ja baš ne znam, da me strulja ne zvizne, neću čaškat prstima, ali uglavnom kompjuter se čuje da radi, kompjuter se čuje da radi, sad ću vam pokazati i ove gumbiće. Evo vidite, on je se upalio, on radi, nešto tutnji, šta tutnji, kako tutnji, ja vam to ne znam. Evo ide i ovaj za DVD. Za diskete, slušalice. Ima puno te oprame koju bi ja trebao donesti sad donesti tu pa prispojiti sve da se to sve detaljno isproba, ali da budem iskren nemam ja toliko vremena i meni to nije eno tamo nešto i svijetli u njemu vidite ona žuta lampica uglavnom možete i sami vidjeti da ima gore e sad kolike su e, kolike ta ram kartica gore dvije ove ram kartice ili memorijske kako hoćete ovdje ima ventilator ima procesor ispod dole E, ima ovaj hard disk, evo ga tu ispod. Evo ga ovdje ispod, neću ga vaditi, sve je to sad pod naponom i ko što čujete nešto već zvrnda radi. Evo, to bi bilo toliko za ovo računalo. To bi bilo toliko za ovo računalo, znači vrti, radi, sad bi to trebalo spojiti na nešto dalje i sve to lijepo detaljno isprobati. Idem pokušati vam donesti još jedno računalo da vidimo šta ćemo u njemu zateći. Šta ćemo u njemu zateći. Ovaj nam ne daje nikakve znakove života. Također je del. Evo spoj uključio ga. Jesam. Ne reagija. Znači Optiplex 790. O, ide, ide. Nešto je bljesnulo sad. Evo, nešto je Ali neću im ništa drugo da... Ništa drugo neću im da... Ništa, samo bljesne i ne reagira. E, sad ću ja njega otvoriti samo da ga isključim iz napona sad će njega otvoriti pa nas sluju isključiti da ne bi bilo nismo znali da vidimo da li u njemu šta ima opa pa ovaj je kompletan da nema nema ni jednu nema ni jednu ovaj memorijsku karticu ama ni jednu nema da evo to je to je to računalo, koliko ja vidim ovako na prvu, koliko ja vidim na prvu, on je kompletan. On je kompletan, ali nema ovu, nema ni jednu memorijsku karticu. Ovo drugo ne vidim. Iskreno, ma nema ni hard disk. Nema ni hard disk, nema ni memorijsku karticu i onda nećemo ga dalje, ovaj, nećemo ga dalje kompletirati. Idemo probati još ovaj jedan. Ovi drugi tema rekao sam vam da nisu, nisu kompletni. Da li će ovaj 755 Optiplex, da li će on reagirat. Budemo ga uključili pa šta nam Bog da. valjda ne bude eksplodirao, a? E, ovaj, ovaj se čuje. Ovaj se nešto čuje. Nisam ga ja upalio. Nešto se čuje. Optiplex 755 Ep, hop, Ide ovaj vani. Evo i ona vljeska. E sad bi to, o, o, on reagira znači na struju. Sad ćemo ga otvoriti s druge strane da vidimo šta u njemu ima. Naravno prije toga ću ovaj iskopčati struju da ne bi bilo nismo znali. Uglavnom ventilator mu se pokrenuo. Ventila... Ventilator mu se pokrenuo. Čujem ga kako vrti dok je bio ukopčan struju. Naravno. I, o, pa to je sve raskopano. Pogledajte ovo. Dobro nisam izgorio nijednu RAM memoriju nema i ovdje je izvađeno nešto, šta tu bude? Ajmo stručnjaci, šta tu bude stručnjaci? Ovdje ispod ovog, taj ventilator bi trebao grijati, nešto je tu otkopčano, evo vjerujte ja ne mogu ovaj, ne mogu šta je tu bilo da nije bio hard disk ili nešto, ne vidim gdje on ide, 100% je hard disk tu bio i nema, nema, toga više, zato on samo zvrnda onako i ne daje nikakve znakove života. Evo, toliko, toliko za od ovoga, znači nema ni od njega ništa. Mislim, nema ništa, ima za dijelo. Ali on jako smrdi dok je bio ukopčan u, u, u struju, jako se, jako se čuje, moram vam priznati. Smrdi da ne bi ne bilo ni nešto izgorilo ili šta već, ja vam to ne znam. Ja vam to ne znam. Ajmo do nestona dva da vidimo nešto u njima ima, ali nema nešta, ništa posebno isto kompletan, ova dva nisu kompletna, pa ćemo samo baciti malo oko da vidimo da evo, da vidimo, tu je isto sve to poskidano, procesor ima, ventilatori nekakvi imaju, matična ploča ima, ovo drugo je sve povađeno van. Evo, kao što vidite i sami, znači matična procesor, napajanje, DVD ovaj gore i zašto je ovaj pao sa ovoga da, ventilator tu ide gigabajt je ova, kak se zove gigabajt ova je matična ploča i evo to ja sad kad budem stigao vremena to ja moram sve ispuhati na ovaj na zrak, sve to dobro očistiti i onda vidjeti šta ćemo dalje, samo da vidimo još na ovome zadnjemu što je ostalo. Isto kao i na ovo, nema ništa. Isto kao i na ovome. Evo, pogledajte sami. Matična ploča ima. Matična ploča ima, napajanje ima. E, procesor ima. I e, tu gore ovaj. Nema ni za devetni. HP ovo kućište. Zato i je poskidano sve, sve toliko evo dragi moji da vas sad ne gnjavim dalje sa ovim drugim stvarima to ću sam polako u miru pogledati i odnesti u skladište hvala vam što pratite moj kanal pretplatite se družimo se i dalje sadašnji pozdrav ma gdje bili